Poštovani učesnici okruglog stola, uvaženi mediji, dragi gosti, čast mi i zadovoljstvo da ispred Bugarsko-srpskog centra otvorim okrugli sto na temu kulturna diplomatija i mladi most razvoja bugarsko-srpskih odnosa koji se realizuje u okviru istoimenog projekta podržanog od strane Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske u okviru programa Bugarska pomoć za razvoj. Na samom početku ću predstaviti učesnike okruglog stola. To su Petko Dojkov, ambasador Republike Bugarske u Srbiji, Dimitar Canev, generalni konzul Republike Bugarske u Nišu, Tomislav Žigmanov, ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog u Vladi Republike Srbije, Ivana Antonijević, pomoćnica ministra turizma i omladine, gospodin Milan Ilić, pomoćnik gradonačelnika Vranja, Vesna Marinković-Stanković iz Narodnog univerziteta u Vranju, profesor Sreten Jović iz Ekonomsko-trgovinske škole u Vranju, Biljana Đorđević, direktorka Ekonomske škole Đuka Dinić iz Leskovca, profesor Toma Dašić sa Visoke poslovne škole u Leskovcu i profesor dr. Dragan Stojanović takođe sa Visoke poslovne škole u Leskovcu. Projekat Kulturna diplomatija i mladi most razvoja bugarsko-srpskih odnosa je obuhvatio 24 mladih ljudi, srednjoškolaca, iz Vranja, Vladičinog Hana, Surdulice, Bosilegrada, Leskovca, Pirota i Dimitrovgrada. Ovi mladi ljudi su prošli kroz dvodnevne radionice, umetničke radionice, u periodu od 28. do 30. avgusta. Dakle, prva radionica na kojoj su učestvovali jeste zapravo radionica slikanja bugarskih motiva na platnu. Rezultate ovog projekta možete videti sa moje desne strane. To su dakle radovi učesnika radionice. Dakle, oni su imali zadatak da naslikaju neki bugarski motiv po izboru, odnosno motiv po kome je Republika Bugarska poznata. Sledeća radionica je bila radionica za izradu martenica. To su ukrasi od bele i crvene vune, simbolizuju smenu zime i proleća i veruje se, dakle, kada na proleću, kada se vidi prvo rodno drvo, zamisli se želja, okači se taj ukras koji je u vidu narukvice i veruje se da će se želja ostvariti. Dakle, ove radionice su im pružile priliku da se upoznaju sa bogatim kulturnim nasleđem Republike Bugarske, odnosno kulturnom baštinom Republike Bugarske, ali i sa druge strane da bolje upoznaju jedni druge i da pošalju poruku svima nama, dakle svima u Bugarskoj i u Srbiji, svima nama koji smo ovde u sali, da su mladi najbolje kulturne diplomate. A kao što sam rekao, rezultat toga su ove predivne slike koje se danas nalaze u sali, koje su pred vama. Това, което искам да кажа, е, че бидейки съседи, ние принадлежиме на един и същи регион. Иако сме съседи, ние спадаме в един регион. И този наш регион е част от Европа. И ова е наш заеднички регион, е дел Европа. Ние живееме заедно в Европа. Живеем заедно в Европа. Днешната Европа, независимо от трудностите през последната година и половина. Данашна Европа, независимо от потежкоча в последния време, е отворен континент. И отворен континент. С много активен обмен. С доста активен размен. Включително и в сферата на културата. Включително. Включвайки и култура. Това е нещото, което запълва картината. Това е нещо, което подпълнява само слико и приказ. И което стои в основата на успешното функциониране на нашите общества, на нашите икономики, на нашите политически системи. Това, което искам да кажа,
е, че Сърбия е страна, която е устремена към членство в Европейския съюз. Много ще желам да кажа, да е Сърбия държава, която тежи към членство в Европейския съюз. България подкрепя присъединяването на Сърбия в Европейския съюз. Българска поддържава членство Сърбия към Европейския съюз. Сърбия е страна, която се гордее с наличието на етнически малцинства. Сърбия е държава, която се по-носи с национални малцинства. С своята политика по отношение на националните малцинства. С своя политика към национални малцинства. Усилията, които се полагат в тази сфера, сила, която се даде към другите сфери, на и на това, дават възможност на Сърбия да развива своето общество, своята култура. Да има могучост Сърбия да развива своя култура. И по този начин да бъде все по-близко до Европа, до Европейския съюз. И по този начин да бъде се ближе и ближе Европа и Европейския съюз. Важно е да бъде съхранено културното многообразие. Важно е да бъде съчувано на културното многообразие. Културна разлика. Културна разлика. Разнообразност. Да, важно е да бъде съхранено културното многообразие. Важно е малцинствата да могат да съхранят своя език, своя идентитет. Також е важно само менима да може да се чува своя идентитет и своя език. И по този начин, представянето на Сърбия в сферата на културата и по този начин в рамките на нашия европейски континент, кой е европейския континент, кой се налази в Европа, става още по-убедително. С това искам да приключа моите коментари по темата за ролята на културната дипломация. Овен бих желал да завършим мой коментар на тема културна дипломация. А в кратко резюме, мога да кажа, че културната дипломация има своето място, роля и значение. Да, културна дипломация има свой улогу, значай. Включително и когато става въпрос за две съседни страни. Чакай, когато става питане за две съседни държави. Господин Аначков прочете поздравителен адрес от директора на нашия културен институт. Господин Аначков е прочитал поздрави директора на нашия културен институт. Аз искам само да добавя, че много са възможностите, които предоставя културния институт. Да са пълно могучности, кое дае културния институт. Посолството и Генералното консулство имат редица проекти заедно с културния институт. Амбасада и конзулът има доста проекта, които са повезани с култура. С културния институт. С културния институт. И аз мога единствено да потвърдя, че има смисъл да се използват възможностите, които този институт предоставя. Да се изкористят могучности и ресурси, които този институт предлага. Благодаря ви. Hvala. Kad sam dobila ovu temu, nekako ja sam se prvo setila i tih odnosa Republike Srbije i Bugarske u tom omladinskom kontekstu, pa ću podeliti tri stvari. Malo iz tog konteksta omladinskih politika, kakve su i uporedne analize, kakve su u Srbiji i kakve su u Bugarske. U Bugarskoj, sa druge strane, koji je značaj lokalno kada se ovakve organizacije bave organizovanjem ovakvih događaja. I treće, volila bih samo malo da se osvrnemo na taj nivo pojedinca i koliko je važno da ovo što su ovi mladi ljudi naučili bude dalje iskoristiti
iskorišćeno i koliko je važno da oni budu uključeni u neke druge aktivnosti, da to što se naučilo i to što je uloženo u njih ne bi ostalo samo kratkoročno ulaganje, već da bi prosto i zajednica i svi drugi imali ovaj doprinos od toga. Kada je bilo odnosi Bugarske i Srbije, ja sam se odmah setila svoje koleginice iz Bugarske koja je takođe učestvuje u radu Saveta Evrope, ali Bugarska i Srbija su članice Upravnog odbora Sektora za mlade Saveta Evrope i u tom telu koje je najznačajnije telo koje se bavi omladinskim politikama na evropskom nivou se izuzetno podržavamo i s te strane u toj komparativnoj analizi, dakle i Republika Srbija i Republika Bugarska prepoznaju omladinski rad i ulaganje u omladinske prostore kao nešto što je izuzetno značajno. Republika Bugarska je deo Evropske unije i kao što je njegova ekscelencija gospodin Dojkov rekao, živimo u Evropi, živimo na istom kontinentu, ali u ovom trenutku jedni drugima pomažemo na taj način da Bugarska zapravo podržava Srbiju, da u jednom trenutku i ona postane deo Evropske unije kao političke zajednice, iako smo tu i blizu i susedi i jedni pored drugih. Dakle, omladinski rad kao pravac i prostori za mlade su nešto što je zajedničko obema zemlja i Bugarska je u prethodnih par godina dosta uložila u te omladinske prostore koji treba da pruže mladima priliku. Ovde je bilo lepo vreme, pa je onda bile su aktivnosti u parku i slično. Da je bilo drugačije, imali bismo ta situaciju da li ići u hotel, da li ići u neki kulturni centar ili šta. Republika Srbije, Ministarstvo turizma i omladina ulaže na taj način u mlade da se obezbede prostori gde će se organizovati besplatne aktivnosti i da će sve aktivnosti, programi koje se tiču mladih biti besplatne za njih, da će oni imati prostor da mogu da uče, rade, druže se, da se prosto da se prosto razvijaju na taj način. U našoj strategiji prepoznato je takođe i aktivno uključivanje mladih i sada kad smo gledali ovaj film i kad smo razmišljali šta su to sve ti mladi ljudi, morali su da istraže, pa morali su da znaju šta je to bugarski motiv, šta je to brojanica koja se pravi, kad su mogli već da osete i da žive tu kulturu, jako je važno da to ne ostane samo na tom nivou ličnog i ne ostane samo na nivou tog učenja, već moja nekako molba i naše ministarstvo prepoznaje veliki značaj da se nastavi rad sa mladim ljudima koji su inicijalno imali priliku da učestvuju u ovom vidu aktivnosti i da se zapravo oni uključe u neke procese. Pa ovdje smo čuli i sve pohvale za nastavnicu koja je radila to dosezanje da tih mladih ljudi, pa onda uključiti te mlade ljude u neke druge aktivnosti, šta oni žele, na koji način oni žele da se bave daljem nastavku razvoja između dveju zemalja i sa te strane onda iskoristiti to njihovo iskustvo da i ti drugi mladi ljudi u školi imaju značajan doprinos od toga što su oni doživjeli. Kada uložite u jednu mladu osobu, nikad ne ulažete samo u jednu mladu osobu i u jednog pojedinca, vi ulažete u vršnjake, uticaj vršnjaka u tom periodu života je ogroman, vi onda taj uticaj širite i na sve druge koji su oko njih, širite uticaj i na porodicu koja izuzetno, ja se nadam, i treba da bude zainteresovana šta je to što se dešava sa mladom osobom u tom periodu života i na taj način zapravo vršite taj uticaj, širi uticaj na zajednicu. Republika Srbija i Republika Bugarska su prepoznale i 2019. godine u decembru potpisale memorandum o razumevanju u oblasti u tom trenutku je bilo Ministarstvo sporta i omladine, pa je to zajednički memorandum koji objedinjava obe ove oblasti. Dogovoreno je da u tom memorandumu koji je potpisan na period od 4 godine i u toku pripreme ja sam stavila sebi sa strane da treba da ga obnovimo, da negdje sada u decembru ističe. Pa su od aktivnosti koje su stavljene tu između ostalog tih programskih aktivnosti, praćenja, razmene iskustva, razmene stručnjaka, pomenuto i to je ulaganje u sportsku infrastrukturu, ulaganje u razmenu iskustava i znanja i u toj oblasti i posebno je naglašeno i moment mobilnosti i ovo što ste pomenuli koliko je važno zapravo da mladi proputuju, da odu i da dožive to iskustvo koje će promeniti. Vi neko možete pričate mnogo i dugo, ali kad ta mlada osoba ode i doživi, ona se vraća promenjena za to životno iskustvo i onda moramo da vidimo na koji način možemo da je uključimo u zajednicu i na koji način ona može da doprinese svoje zajednici. Mladi su apsolutno najvažniji resurs za razvoj evropskih vrednosti. Mi kažemo da treba da živimo tamo te neke vrednosti, zapravo mi treba da prinesemo još više razvoju tih evropskih vrednosti, jer ono što je suština i bit evropskih vrednosti jeste ta raznolikost, odnosno kultura različitosti, negovanje te kulture različitosti, tako da ja smatram da kroz svaki projekat koji omogućava mladim ljudima da postanu bliži, mi zapravo ne samo da doživljavamo evropske vrednosti, već ulepšavamo ih i činimo ih još vrednijim i važnijim. Kako bih rekao,
ponašanje koje je i delovanje čovjeka koje je utemeljeno na humanim vrednostima jeste neznanje. Ukoliko malo znamo, ukoliko pogrešno znamo, ukoliko negativno znamo o nečemu, tada su i naše predrasude veće, tada su njihove posljedice u životima značajnije i tada će ljudi biti spremniji, biti raspoloženiji da čine korake koje će povrediti drugog, rečju, koje će naneti neku vrstu nasilja fizičkog, koji će stvarati klimu u društvu netrpeljivosti. Kulturna diplomatija, interkulturalne razmene su snažna brana za pojavu toga. Predrasude nestaju, a diskriminacija kopni. U tom smislu je jako važno da u našim nastojanjima izgradnje tolerantnog društva, društva u kojem neće biti diskriminacije, bez obzira na vrstu, da li je to rodno, rasno, nacionalno, čak i dobno, regionalno, smanjimo prostore za njezinu pojavu kroz širenje znanja, međusobnog upoznavanja, stvaranja ambijenta da ono što je drugo, drugačije, različito od našeg, može meni biti obogaćenje, a nikada prednja. U tom smislu i ova vrsta učenja o kulturnim razlikama, u ovom slučaju onoga što je karakteristično u toj nekoj vrsti glavnih identitetskih markera bugarske kulture od strane mladih ovdje u Vranju i 7-8 lokalnih samouprava jugoistočne Srbije, mislim da je velika i dragocena stvar kada su u pitanju ti mikroprocesi u kulturnoj diplomatiji između bugarskog i srpskog naroda, kada su u pitanju odnosi između Republike Srbije i Republike Bugarske, jer kao što sam rekao, i u tim međudržavnim odnosima, u odnosima između dveju suverenih republika, kapilarnim inicijativama od dole, od strane organizacija civilnog društva, kada je u pitanju konkretno njihovo susretanje dvaju predstavnika dvaju naroda u lokalnim zajednicama, moraju se pratiti ovakvi edukativni sadržaji koji će nosioci biti mladi, da bi oni prepoznali ono što je dobro, pozitivno, vredno u drugih, da bi vidjeli i mogli spoznati šta je ono što određuje kulturne ili šta je ono što pripada kulturnom prostoru zajednice s kojim se živi, s zajednicom čija je država susjedna nama, i u tom smislu ta vrsta aktivnosti može biti ključna kada je u pitanju, kako bih rekao, kada su u pitanju napori za smanjivanje predrasuda i sprečavanje diskriminacije. Naravno, to treba i posmatrati kada su u pitanju ukupna politička opredelenja Republike Srbije, izgradnje kulture ljudskih prava, izgradnje politike dobrosusjedstva, naše nastojanje da se ostvari primarni spoljnopolitički interes, to su evropske integracije. Drugim rečima, ona se integrativno uključuje u brojne politike koje vlada Republike Srbije vodi, naravno i lokalna zajednica, lokalna samouprava ovdje na jugoistoku Srbije, i na taj način daje svoj značajan prinos u realizaciji svih tih velikih političkih narativa i tih velikih političkih aktivnosti. Mislim da svi trebamo biti zadovoljni, svi trebamo da vidimo na koji način možemo ovakve ili slične aktivnosti nastaviti i podržavati. Hvala vladi Republike Bugarske što je prepoznala potrebu da se ovakva aktivnost održi u ovom području i financijski pomogla aktivnost Srpsko-Bugarskog centra, i verujemo da će dobro iskustvo kao primjer dobre prakse isto biti nastavljeno, i pokušat ćemo vidjeti da diseminiramo i u druge manjinske zajednice, da se taj prostor ne samo multikulturalnosti kao napora da sačuvamo vlastiti identitet, nego i da se prakse interkulturalnosti koje pretpostavljaju razmenu između
kultura dve zajednice nastavi dalje proširivati i produbljivati. Zahvaljujem. Mi smo sa Bugarsko-Srpskim centrom potpisali sporazum o saradnji i osim toga oni imaju naše čvrsto obećanje da ćemo i u budućnosti podržati i ovakve projekte, ali nadam se i projekte koji se tiču nekih drugih oblasti. Imao sam prilike, kažem, da razgovaram sa tim mladim ljudima koji su učestvovali na ovom projektu, bili su jako zadovoljni, jako srećni, imali su i putovanje, jednodnevno putovanje do Sofije. Vranje je grad koji se nalazi na takvom specifičnom geografskom položaju, zaista da nam je Bugarska, tako reći, blizu, ono što se kaže bukvalno na sat vremena. Imamo dosta ljudi koji su bugarske nacionalnosti, koji žive u našem gradu i zaista ovaj projekat jeste nešto što treba podržati i što ćemo mi činiti i u budućnosti. Moram da se nadovežem na izlaganje gospodina ministra i da kažem da mi kao Srbija zaista, kao država, treba da se ponosimo time što su nacionalne manjine, pripadnici nacionalnih manjina u našoj zemlji, ljudi koji su potpuno jednaki sa svima ostalima, da se nacionalne manjine poštuju, da se poštuju njihovi običaji, njihova tradicija, njihovi praznici, njihov jezik, kultura, muzika. Tako da mislim da u budućnosti kao grad, govorimo o Vranju, možemo da postignemo mnogo bolju saradnju što se tiče kulturne razmene, jer ne znam koliko ste upoznati, ali grad Vranje, odnosno Vranjska gradska pesma je uvrštena na UNESCO-u listu zaštićenih nematerijalnih dobara i kao što su mladi imali priliku da se upoznaju sa bugarskim nacionalnim instrumentima, tako isto mislim da ne samo mladi ljudi, već svi oni koji su željni toga mogu da se upoznaju sa tradicijom Vranjske gradske pesme, sa tradicijom našeg grada koja je zaista bogata, sa kulturno-istorijskim spomenicima koji se nalaze u našem gradu, u našoj državi svakako. I Bugarsko-Srpski centar jeste jedan od poluga za ostvarivanje saradnje takve vrste. Ja sam u razgovoru sa predsjednikom Bugarsko-Srpskog centra nedavno došao do nekih saznanja da postoji dosta investitora kada je reč o bugarskoj državi, da malo skrenemo sa teme, koji posluju na teritoriji i našeg grada i našeg okruga, i to je isto jako dobra stvar i moramo da intenziviramo saradnju i na toj strani. Ono što bih još mogao da kažem, a vezano je za saradnju lokalne samouprave sa institucijama i ustanovama u Republici Bugarskoj, mi smo u prethodnim godinama imali dosta projekata koji se tiču evropskih fondova, pre svega IPA programa sa bugarskim gradom Montanom oko izgradnje stadiona u našem gradu koji je uspešno realizovan, ali i da, evo sad mogu da slobodno da kažem da smo relativno skoro aplicirali zajedno sa bugarskim gradom Ćustendilom, isto kod evropskih fondova, odnosno IPA programa, za realizaciju obnove biblioteke u gradu Ćustendilu, ali i omladinskog kulturnog centra u našem gradu. Mladi ljudi treba da budu nosioci promjena, mladi ljudi treba da budu, između ostalo, kada se radi o kulturnoj saradnji, odnosno kulturnoj diplomatiji, treba da budu ti nosioci koji će svojim elanom, svojom željom, svojim zalaganjem uticati na to da, između ostalog, odnosi između naše dve susedne zemlje budu u budućnosti sve bolje. Što se tiče do културна дипломатија, хочу да кажем да култура во суштини то е душа једног народа. И када хочеш, како у живото, када хочеш да градиш добри односи, пријателство со
некој човек, ти треба да опознаш негова душа, за да буде чврсто пријателство. Због тога, мислим да култура е прави пут на кој ми можемо да направимо то пријателство измежу две одржаве да буде јако и да буде добро во будушност. Сваки човек во живото ние не може да разуме од политика и економика. Кад види нека вест на телевизор, добра размена, добра политичка посета или добри односи на политичко ниво, понекад може да му буде туѓе. Али кад види неко дешаване во културној сфери, то веќе лакше е за него да прими супротна страна и да, да може да створи о себе добар утицај и добар однос. Така да то е нешто кое треба да се залажемо и ми као држава и српска држава, да се гради пријателство, да се избегавају неки предрасуди од прошлости кои понекад још сметају.